Svjetsko prvenstvo 2026 će imat previše ekipa. Infantino je zajedno sa FIFA-om objavio proširenje sa 32 na 48 reprezentacija, što je 16 repki više, odnosno povećanje za čak 50%. To bi moglo ozbiljno prorijediti kvalitetu utakmica. I jasno donijeti više novaca FIFA, zbog čega se zapravo i širi. A poprilično nevjerojatno je da FIFA uopće još uvijek ni ne zna kako će to svjetsko izgledat. Jel se ne bi to sve trebalo znat na samom početku. Tipa kad radiš objavu, svjetsko prvenstvo će se igrati u SAD, u Kanadi i Meksiku, bit će 48 reprezentacija po prvi put, a igrat će se ovako. A ne ovako kako su sad napravili. Svjetsko će biti tamo i tamo, bit će više repki, a kako će se igrati, ma opušteno. A smislit ćemo, pa ima 4 godine, doći je neka ideja. Razmislit ćemo još malo, ništa se ne brini.